Među 320 tisuća blokiranih građana je i obrtnik Zvonko iz Slavonskoga Broda. U blokadu je došao kada nije mogao naplatiti svoja potraživanja od kupaca koji su završili u stečaju. Volio bi da neko od mjerodavni odgovori kako može osobe koje dobivaju 2100 kuna rade u firmi u Slavonskom Brodu preživjeti same one, a ne sa familijom. Ako to mogu riješiti, onda mogu riješiti sve ostalo. Udruga Blokirani, koja je nakon Vukovara i Osijeka posjetila Slavonski Brod, ističe da se blokade računa građana šire poput epidemije. Pridobiti kritičnu masu za moratorij na ovrhe navode kao glavni cilj. Udruga Blokirani, koja je do sada najviše radila putem društvenih mreža, kreće sa organiziranjem po gradovima. S osnovnim ciljem sakupiti potpise ljudi, razgovarati s ljudima koji su blokirani, kojima je blokirana kompletna imovina i svi bankovni računi, razgovarati s njima i dobiti od njih potpis kojima tražimo moratorij na ovrhe. Moratorij na ovrhe u roku sljedeće 2 godine, sve dok se ova zakonska regulativa ne riješi na civilizirani način. Ako FINA ovakvim tempom nastavi blokirati račune, nelikvidnost građana mogla bi prestići nelikvidnost cjelokupnog hrvatskog gospodarstva, upozorava predsjednica Blokiranih. Kad se bude dogodilo da se iznivelira ukupan iznos duga privrede, koji je 32 milijarde, i ukupan iznos duga fizičkih lica, koji je danas 29,5 milijarde, raste enormnom brzinom od milijardu na mjesec, to je kolaps tržišne ekonomije. To je blokada kompletne Hrvatske. Blokirani uprli prstom u ovršni zakon za koji kažu da je loš i za kojeg su tražili ocjenu ustavnosti. Zašto niste taj zakon usporedili sa europskom pravnom praksom u kojoj ne postoji takva odredba? Znači, dug da, dug će svako vratiti, ali kroz kamatarenje i kroz blokadu svojih računa to postaje nemoguće. Udruga je Ustavnome sudu prije 6 mjeseci poslala 2 požurnice. Odgovori još nisu dobili, a u međuvremenu kontaktirali su i nadležna tijela Europske unije. Odgovori su takav zakon kakav vi opisujete, ne postoji ni jednoj državi članice Europske unije, blokada svih računa, ovršno rješenje na 10 godina, kamatarenje i drugo. I kad prođe zakonski rok šutnje administracije, ako Ustavni sud u roku od godini dana ne odgovori, onda nam se otvara put prema Europskom sudu pravde, koji ocjenjuje nacionalni zakon sa europskom pravnom praksom. On će biti sigurno srušen. Zvonko s početka priče vjeruje da je udruživanje blokiranih građana jedno od mogućih rješenja problema. Ovo se neće riješiti. Najbolje bi bilo da se ti blokirani udruže u stranku i još 2 glasa dovuku sa sobom sa 900 tisuća glasova i mjestu u Saboru, može dići ruke da se pola zakona ne izglasa i da dođe do toga da ili se to mora riješiti ili jednostavno država ne može funkcionirati. Prema podacima koje je obradila FINA 30. rujna 2014. godine, u blokadi je bilo više od 318 tisuća građana. Analizom se pokazalo da je u apsolutnom broju najviše dužnika u županiji Grad Zagreb, dok Ličko-senjska županija broji najmanje blokiranih građana. Što se tiče naše županije, 12 tisuća žitelja je u blokadi, a od toga je gotovo 5 tisuća Brođana. Prema FINA-inoj rang listi od 25 gradova sa najvećim brojem blokiranih građana, Zagreb je na prvom mjestu, Požega na posljednjem, dok je Slavonski Brod zauzeo visoko 8. mjesto ljestvice.